Godišnji odmor, Pixić, idemo na godišnji odmor, ha? Idemo na mali godišnji odmor, može? Ajmo, ti ja, dođi, ili nemoj. Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Dario, dobrodošli u Online Yoga Plus, prvu meditaciju. Meni mogu reći najdražu meditaciju, najčešću meditaciju, izuzetno dobra meditacija za razvoj fokusa i koncentracije, odnosno usmjeravanja pažnje i zadržavanja pažnje, jer je predivna. Prije nego što krenemo, molim vas da se namjestite kako vam je najugodnije. Možete ležati na leđima, nemojte na trbuhu jer vam je teže disati, možete sjediti bilo kako, čak se možete i nasloniti. Možete imati kralježnicu aktivno uspravnu sve dok vam to ne čini opterećenje, jer da bi dobro meditirali, da bi kvalitetno meditirali i da bi razvijali fokus i koncentraciju, bitno je da nemamo nikakvih drugih smetnji, što znači bol ili neka nelagoda. Tako da pokušajte maknuti sve što nije mir, tišina, da bi lakše mogli usmjeriti pažnju, zadržati pažnju i lijepo meditirati. A prije same meditacije, jedan mali uvod, jedna mala pričica koja će biti i objašnjenje kako ćemo danas meditirati. Moj prijatelj voli skijat i uplatio si je skijanje za prvi mjesec, onaj hrvatski tjedan. Veselio se, istraživo kako će ići, gdje će ići, čak je kupio i nove skije. I 12. mjesec, jedno 10. 15. 12. desi se nezgoda i pukne mu noga. Femur pukne potpuno. Femur pukne, ne možeš dalje sljedeća 3-4 mjeseca. I ja to čujem, saznam, ali ga nisam vidio i vidim ga tek negdje u veljači. Rekao, čuj, čuo sam šta je bilo, žao mi je što nisi skio. A on meni kaže, pa bio sam na skijanju. Rekao, kako si bio na skijanju, noga ti je pukla, imao si gips, imao si sve, kako si skio? Kaže meni, slušaj me, svako jutro ja sam ti bio na vrhu staze, sunce, onako dobra temperatura tipa 0, minus 2, 3, ali je sunčano. Ralica prošla stazu, one crte se vide, miris ralice je još tu. Ja sam prvi gore, pustili su me ranije, nema nikog. Nikog nema, stavim skije i krenem i onaj, znaš onaj zvuk, onaj i velikim krugom. I ja sam ti se vozio svaki dan, praktički cijelo jutro sam, jer tad nisu došli ljudi. Uživo, meni je bilo predivno. Čak gledaj, mi jesi ti poludio, pa znam da nisi bio na skijanju, nisi mogao. E, kaže meni, nisam fizički išao, ali sam svako jutro, kad sam se probudio, sam legao, zatvorio oči i lijepo zamišljao kako se vozim na savršenim uvjetima, na savršenom mjestu, nekoliko džireva i onda sam krenuo dalje. Wow! Ja sam bio oduševljen. I nakon te priče počeo sam meditirati i ja sam to nazvao odlazak na mali godišnji odmor. I vjerujte mi, fantastično je. Kad god osjetite pritisak, kad god osjetite da vam je teško, da vam je puno svega, da ste preopterećeni, probajte odvojiti malo vremena, sjesti negdje, biti sami i probajte otići na ovaj mali godišnji odmor. I to ćemo raditi sada. Zaklopite oči, otiđite negdje gdje bi željeli ići, bilo gdje ili gdje ste već bili, ili zamislite neko mjesto na kojem niste bili, ali vizualizirajte kako bi ono bilo. Zamislite sebe tamo, probajte vizualizirati što god više toga možete, detalje,
boje, zvukove, predmete, vas kako hodate na tom ovom mjestu, kako imate interakciju sa nekom osobom. Probajte vizualizirati sve što god možete i držati tu vizualizaciju koliko god možete. Kada misli odu, a otići će, nemojte se ljutiti, samo kažite, aha, nisam više tamo, dobro, idem se vratiti ponovno. Držite koliko možete, ponovno misli lutaju, vratite ih, nemojte se ljutiti, samo ih vraćajte, jer tim vraćanjem razvijamo usmjeravanje pažnje. I u konačnici zadržavanje pažnje. Tako da molim vas, ovo radite često i nekoliko puta dnevno ako je potrebno. Sjednite, treba vam par minuta samo, mi ćemo raditi danas 5 plus 5 minuta. Sjednite, zaklopite oči, umirite se i odite negdje gdje vam je lijepo, gdje se osjećate sretno, sigurno i uživajte na tom mjestu. Kada glazba počne, počnite meditirati, kada glazba utihne, prošlo je prvih 5 minuta, kad se pojača glazba, kreće drugih 5 minuta i kada ponovno utihne glazba, gotovo je sa ovom meditacijom i sa cijelim videom. Tako da pokušajte ostati 5 minuta, ako možete probajte ostati 10 minuta, ako vam paše ostanite duže, malo mirno sjediti još, a ako ne možete niti 5 minuta, to je ok, ostanite koliko god vam je ugodno, nemojte forsirati, to je i prvo zlatno pravilo meditacije, ne forsirajte vrijeme. Kreće glazba, uživajte na vašem godišnjem odmoru.